sve ono što smo radili u, u interesu. Dobro je. Ogroman potres, uključite nas. Dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Ako vam mogu primijetiti, novi potres. Upravo je... O! A? Dobro se zatreslo. Evo, osjetili smo snažan potres i dalje se ljulja cijeli studio. Baš jak potres. Za sada nemamo nikakve informacije o kojoj snazi potresa je riječ, ali po onome kako se zatreslo, čini mi se možda i jači nego onaj potres proljeto.